Dame i gospodo, danas sam podnijela kaznenu prijavu protiv bivšeg predsjednika Sabora i trenutačno glavnog savjetnika Andreja Plenkovića, Vladimira Šeksa, te bivšeg glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića. Kao što vam je poznato, Ivan Jarnjak, bivši ministar unutarnjih poslova i glavni tajnik HDZ-a, javno bilježnički je ovjerio izjavu u kojoj je naveo da mu je Šeks izjavio da piše podlogu za kaznenu prijavu protiv Branimira Glavaša. Prije nego što detaljnije obrazložim cijeli slučaj, želim poručiti hrvatskoj javnosti da je Hrvatska ovim slučajem dobila dokaz da u Hrvatskoj ne postoji pravosuđe, već karikatura od pravosuđa. A da iz tog razloga sveučilišni profesor zarađuje manje nego spremačica u Njemačkoj, a da su istovremeno cijene osnovnih životnih namirnica skuplje nego u Njemačkoj. Jer država u kojoj političari pišu podloge za kaznene prijave, a državni odvjetnici provode iste, nije pravno uređena država, već se u europskom žargonu naziva apsolutno državnom močvarom. Zašto u Hrvatskoj nema stranih investicija? Zašto Hrvatska uvozi 70% rajčice? Zašto dijabetičari u Hrvatskoj moraju nadoplaćivati za inzulin, iako im je životno potreban? Ili zašto se u Hrvatskoj i dječji recepti moraju nadoplaćivati? Ima jedan odgovor. Pravni kaos u kojem sudovi i državna odvjetništva ne djeluju sukladno zakonu, već su dio kriminalnih struktura koje možemo nazvati šeksovštinom. Sam slučaj Jarnjakove izjave o Glavašu jest dokaz paraliziranog pravnog poretka. U svakoj iole uređenoj državi na Jarnjakovu izjavu su DORH i policija morali trenutačno reagirati, te su već morali biti pritvoreni ili Šeks i Bajić ili sam Jarnjak. Ali što se događa u pravnoj šekstovštini? Ništa. Pravni poredak šuti, prave se gluhi i slijepi. Jer pravni poredak šuti i na milijardske lopovluke u slučaju Agrokor, a Ivica Todorić, umjesto da je u pritvoru, zahvaljujući lopovsko-pravno-političkom sustavu, ima dobre šanse dobiti odštetu na arbitraži u Washingtonu. Pravni poredak šuti i na požar u Osijeku, gdje je na tisuće hrvatskih građana zdravstveno ugroženo zato što je vlasnik tvrtke Zvonko Bede skladištio 20 puta više plastičnog materijala nego što je smio, kršeći niz zakona i odobrenja. Pravni poredak šuti i na aferu Uljanik, gdje je hrvatskim građanima ukradena milijarda eura. Pravni poredak šuti i na pljačku Croatia osiguranja od strane Ante Vlahovića i Slavka Linića. Slučaj Agrokor je 7. godinu bez i jednog održanog ročišta. Slučaj Janaf, 4. godinu bez i jednog ročišta. Dakle, pravni poredak u Hrvatskoj je u potpunosti paraliziran. A s izjavom Ivana Jarnjaka znamo tko je taj koji blokira pravni poredak. To su osobe kao što je glavni savjetnik Andreja Plenkovića, Vladimir Šeks, i ostale mračne skupine koje su od Hrvatske napravile državnu pravosudnu močvaru. Republika Hrvatska je potpisnica ugovora o Europskoj uniji, u kojoj se obvezala na doslovnu primjenu zakona, to jest na funkcionalnu vladavinu prava. Neka mi netko objasni pravni poredak u kojem se istražuju zločini prilikom obrane Hrvatske, kao što je to bilo u Osijeku, gdje je riječ o pogibiji 7 civila, ali se istovremeno ne istražuju zločini 950 ubijenih Osječana od strane srbijanskog agresora. Dakle, zapovjedniku obrane Osijeka, Branimiru Glavašu, se sudi 19 godina, a osoba koja je bombardirala Osijek topništvom, Mile Horvat, zvani Topđija, je državni tajnik u Ministarstvu gospodarstva, koji je ujedno jedan od glavnih odgovornih za požar u Osijeku. Postavljam pitanje, zašto nisu istraženi zločini upravo topništva koje je bombardiralo Osijek, jer to bombardiranje nije bilo ciljano, već je bilo neselektivno i namjerno ubijanje civila. Znači, ako je netko bio zapovjednik topničkih napada na Osijek, on je svjesno činio ratni zločin. Istraživati ratne zločine u obrani je potrebno i ni u čemu nije sporno, osim ako je riječ o manipulacijama koje nisu utemeljene na činjenicama. Dakle, u Graboštanima kod Hrvatske Kostajnice ubijeno je 20 Hrvata. U Četekovcu kod Slatine ubijena su 24 Hrvata. U Kusonjama ubijeno je 20 Hrvata. U Tovarniku je ubijeno 68 Hrvata i ostalih sugrađana. U Širokoj Kuli kod Gospića ubijena su 34 hrvatska civila. Kod Bačina na Banovini ubijeno je 56 hrvatskih civila. U Vukovarskom Lušcu ubijeno je 59 hrvatskih civila.
To sam rekla, u Petrinji je ubijeno 59 hrvatskih civila. U Ličkom Saborskom ubijeno je 29 hrvatskih civila. Na Ovčari je ubijeno 260 hrvatskih civila. U Škabrnji je ubijeno 48 hrvatskih civila. U Vočinu je ubijeno 47 hrvatskih civila. Danas iz Hrvatskog sabora tražim odgovor od hrvatskog pravosuđa. Na temelju kojeg zakona i čije ovlasti imaju pravo štititi ratne zločine agresorske Srbije? Ne postoji viši interes koji bilo kome daje pravo selektivno primjenjivati zakone, niti postoji i jedno opravdanje za štititi ratne zločine, štititi silovatelje ili štititi organizatore koncentracijskih logora. Zbog šeksovskih struktura, koje su pravni poredak pretvorili u organiziranu hajdučiju, u Hrvatskoj svjedočimo ponižavanju svih civilizacijskih, demokratskih i europskih vrijednosti. Dražen Budiša, kojeg nitko neće okarakterizirati kao nekakvu netolerantnu osobu, u nedavnom intervju je rekao da se svako hrvatstvo u Jugoslaviji okarakteriziralo kao ustaštvo, a čemu, po Budiši, ponovno počinjemo svjedočiti u današnjoj Hrvatskoj. Mi smo danas došli u situaciju da se u Hrvatskoj o ratnim zločinima govori u kontekstu počinjenja ratnih zločina od strane hrvatskih branitelja, a da se 18.000 ubijenih Hrvata te više od 35.000 ranjenih od strane zločinačkih agresorskih srbijanskih postrojbi uopće ne govori. Hrvatska doživljava da osvjedočeni klevetnik i korumpirani Milorad Pupovac na svakodnevnoj bazi vrijeđa sve hrvatske žrtve, negira genocid u Srebrenici te četničko-etničko čišćenje po Hrvatskoj i da dolazi u Vukovar i baca vijence za sve žrtve. Može li se itko zamisliti da se ovako ponaša pripadnik njemačke nacionalne manjine u Parizu, Varšavi, Pragu, Amsterdamu ili Štokholmu? Ne. Ovo je nemoguće u bilo kojoj uređenoj europskoj državi. Doista, Hrvatska pod vodstvom Sanadera, Milanovića, Plenkovića, Jandrokovića i Šeksa jest ponižena i zlostavljana Hrvatska, u kojoj poznate velikosrpske laži bivaju zaštićene od same hrvatske države, u kojoj se navijači u pubertetskoj dobi uhičuje zbog neprihvatljivih pjesama, ali Porfirija, koji pjeva četničke pjesme u kojima je Hrvatska Dinara dio Republike Srbije, njega predsjednik hrvatske vlade ljubaka i grli. Ono što tražim kao hrvatska državljanka, saborska zastupnica i građanka Europske unije jesu istina i jednakost pred zakonom. Nitko, zvao se Savo, Branimir ili Karolina, tko je počinio zločin, ne smije biti zaštićen od progona. Ali isto tako se nikome, zvao se Branimir, Savo ili Karolina, ne smije biti izložen montiranom političkom procesu. Branimir Glavaš bio organizator obrane Osijeka i te zasluge njemu nikad i nitko ne može oduzeti. Ako je nešto učinio loše, to se mora na temelju zakona dokazati i treba biti kažnjen. Ali proces protiv Branimira Glavaša jest duboko kompromitiran, jer je izjavom Ivana Jarnjaka dokazano da je Vladimir Šeks, za kojega postoji niz indicija da je suradnik KOS-a i UDBA-e, koji je upetljan u niz protuzakonitosti te je glavni zaštitnik korupcije, očigledno montirao taj proces. Mi u Hrvatskoj svjedočimo opće društvenom ludilu, čak gore nego za vrijeme Jugoslavije, u kojem se čak abeceda treba mijenjati, pa treba slovo U očito izbaciti iz abecede. Izmišlja se nacionalizam koji u Hrvatskoj nije prisutan. Sporadične incidente napuhuje se u opću nacionalnu ugrozu, a opći kriminal, lopovluk i bezakonje prešućuju se i ignoriraju. U šeksovštini koja vlada u Hrvatskoj, sudovi otvoreno sudjeluju u kriminalu. Državno odvjetništvo otvoreno štiti kriminal. Lihvarske agencije teroriziraju građane protivno europskim uredbama i hrvatskim zakonima. Hrvatska narodna banka asistira lihvarima i bankama kršeći zakone i zlostavljajući hrvatske građane. Posebno sramotnu ulogu igraju mediji. Jutarnji i večernji listovi, hrvatske televizije, RTL-ovi i Nove TV sustavno se korumpiraju od Plenkovićeve vlade putem HEP-a i hrvatskih željeznica, provodeći cenzuru koja je ustavom zabranjena, sudjelujući u sramotnim manipulacijama i zaštiti korupcije. Podsjećam Gorana Ogurlića, Dražena Klarića, Roberta Šveba
i ostale medijske aktere na slučaj u Rumunjskoj i vrijeme kada je Laura Kovesi, današnja europska tužiteljica, u borbi protiv korupcije u Rumunjskoj dala uhititi niz medijskih aktera. S ovog mjesta poručujem medijskim akterima u Hrvatskoj da ćemo Hrvatsku izvesti iz korupcionaško-balkanskog blata i sve one koji su sudjelovali u korupcionaško-cenzurističkim lopovlucima privešćemo pravdi. Jer nećemo dopustiti da koje kakvi gramzlici, kao što je lihvarska obitelj Hanžeković, teroriziraju 4 milijuna hrvatskih građana. Neka budu sigurni da ćemo u Hrvatsku uvesti jednakost pred zakonom, a svi oni koji su kršili zakone odgovarat će i sukladno zakonu biti kažnjeni. S ovog mjesta želim apelirati i na sve zaposlenike državnog odvjetništva i hrvatskog sudstva. Svi vi koji ne sudjelujete u korupciji i kriminalu, dužni ste dignuti glas protiv lopovluka i korupcije onih vaših kolega koji sudjeluju u istom. Jer vaša šutnja o nepravilnostima u kojima ne sudjelujete nanosi tešku bol vašim susjedima, to jest svim hrvatskim građanima. Dame i gospodo, ono što tražim i ono što svi moramo tražiti jest jednakost pred zakonom i primjena europskih vrijednosti u europskoj Hrvatskoj. Ja sam svjesna da će od kriminalno korumpiranih medijskih struktura i njihovih političkih sponzora biti izvrgnuta klevetanju i cenzuri. Ali isto tako im poručujem da se svaka laž kad-tad razobliči, a istina kad-tad dođe na vidjelo i pobjedi. Sanaderovska, Milanovićevska i Plenkovićevska vlast stvorila je u Hrvatskoj takve okolnosti u kojima je sve europsko i hrvatsko izloženo zlostavljanju, a sve protuhrvatsko i protueuropsko proglašava se pozitivnim, te se promiče. Ako je tomu tako, a jest, onda treba reći da je u današnjoj Hrvatskoj ubijanje Hrvata dopušteno. I neka lijepo Plenković i njegovi HDZ-ovski podupiratelji odu u Liku i kažu da je ubojstvo 34 Hrvata u Širokoj Kuli u redu i da Šeksov DORH taj zločin neće istraživati. Dakle, neka HDZ jasno kaže, ubijanje Hrvata je dopušteno, a svako propitivanje zašto su oni ubijeni je zabranjeno. Kao hrvatska državljanka, europejka i kršćanka, nikad neću prihvatiti zaštitu bilo čijeg zločina s bilo čije strane. Za mene je svaka osoba Božje stvorenje koje ima pravo na život i svoje ljudsko dostojanstvo. Sve one koji će me klevetati, pozivam ih gdje god i kada god žele, na bilo koji trg u Hrvatskoj ili u Europi, da se s ovim iznesenim činjenicama otvoreno, javno i argumentirano suočimo. Ali isto tako poručujem da megalama korumpiranih medija neće zaustaviti u borbi za uređenu, poštenu, europsku i civiliziranu Hrvatsku. Uređena Hrvatska nema alternative i nitko nema pravo, pogotovo ne korumpirane protueuropske, protudemokratske i udbaške strukture, razno razni Šeksovi i Plenkovići, od Hrvatske činiti pravnu močvaru. Hrvatsku ćemo urediti i u njoj će biti svi jednaki pred zakonom. A korumpirane i izdajničke strukture ćemo privesti pravdi. To im jamčim.